Pekara Dona, Velika Kladuša. Pekara Dona se nalazi na desnoj strani magistralnog puta Velika Kladuša-Cazin u mjestu Barake. I već nekoliko godina okolno stanovništvo, a i putnike, namjernike snabdijeva sa svakodnevno svježim pekarskim proizvodima. Zaista veliko iskustvo u proizvodnji pekarskih proizvoda u ovoj familiji nastalo je tako da se ona već godinama prenosi sa koljena na koljeno, što garantuje vrhunsku kvalitetu svakog proizvoda koji je napravljen u ovoj pekari. Iz proizvodnog programa ove pekare možemo izdvojiti dvije vrste bureka i sirnica, pice, a iz slatkog programa krofne, raznolisnata tijesta, buhtle, kolače i drugo. A od peciva kifle, slanci, veliki i mali, pletenice, a od kruhova ova pekara nudi domaći kruh veliki i mali, također bijeli kruh veliki i mali i polubijeli, te razne vrste sendviča. Pekara Dona posluje po strogo postavljenim pravilima i stalno radi na poboljšanju nivoa ponude i usluge. Ima kvalitetne proizvode, educirano osoblje i prepoznatljivu ljubaznost. A sve su to odlike koje će pekari Dona omogućiti da zadrži već visoko postignutu poziciju u branši pekarstva i da ostane prepoznatljivo ime u regionu, a i šire. Zato, ako želite da uživate u nenadmašnoj kvaliteti pekarskih proizvoda pekare Dona iz Velike Kladuše, onda svratite u nju, jer tu će vas dočekati, poslužiti i ispratiti sa osmijehom, a to će ujedno biti razlog da svratite ponovno.